Hvala puno. Evo, mogu otkriti jednu tajnu. Ja sam vlasnik i domene osnovna.hr. Tako da imamo... Tako da ako želite kupiti, možete mi se javiti pa možemo pregovarati. Naime, ja imam jedno priznanje, ja sam vas prevario. Ja nemam predavanje o obrazovanju, nego o mirovinskom sustavu. Odnosno, obrazovat ću vas o malo mirovinskom sustavu. Ono što ću reći samo još na početku, što sam zaboravio reći kad su bili novinari tu i da kad sam davao izjave, htio sam reći zapravo da mi je jako drago da sam danas ovdje u gradu finalista Lige prvaka. To mi je jako lijepa stvar i kad sam jučer vidio da je Dinamo objavio čestitku, čestitamo juniorima Hajduka i što je Hajduk odgovorio, meni je to bilo ono kao jedan trenutak nevjerojatan koji čekam već godinama da se dogodi, da imamo neko suglasje po tom pitanju i da su suglasje upravo mladi koji su najuspješniji u Europi. Nadam se da će biti i tako u ponedjeljak. Eto, to je samo kratki uvod. Ja imam jedan slajd prije, samo da jel ga mogu vratiti. Moja opasna ideja je zapravo politički razmišljati malo izvan okvira, odnosno ne iz dnevne politike, nego malo strateški se postaviti prema nekim ključnim pitanjima koje će nas mučiti, koje nas muče sada. Pa ja sam zapravo napravio, kao i zadnji put, neka 3 lika koji su zapravo stvarne neke ljudske sudbine koje se događaju u ovoj našoj zemlji. I pokušao sam se prilagoditi sa imenima Stipe, evo da sam ipak tu u Splitu kao gost. Stipe je rođen 1951. i ovo tu, uvijek će vam tu u kutu biti graf struktura demografska. Konkretno ovdje nije 51. nego 53. a inače je na prvu. I vidite kako je bilo Stipi kad se on rodio 51. odnosno 53. Jako malo umirovljenika, njegova generacija je procvala, to je bila ona baby boom generacija postratna. Mi zapravo u Hrvatskoj tada u tom trenutku imamo samo taj jedan mirovinski stup koji je inače osnovan 1922. I on je zapravo nasljednik Zavoda za mirovinski sustav. Znači imamo ga 101 godinu. Međutim, ne postoji tržište u kojem može ulagati i brinuti se o svojoj mirovini, živimo u jednim drugačijim ekonomskim vremenima. Ne postoji visoko razvijeni turizam, ako smijem to tako nagađati, u Splitu i u Dubrovniku i drugim krajevima u priobalju. I on odlazi na bauštelu u Njemačku po dodatnu mirovinu. Možda sam u krivu, ali evo danas u Njemačku možete otići u mirovinu, nakon 5 godina imate pravo na njemačku mirovinu. Ajmo reći da je on otišao na 5 godina u Njemačku. I novac koji je tamo zaradio je krenuo sa svojom braćom i susjedima pa ziđati, malo kuću, malo graditi i tako dalje da uštedi novce. Zbog čega možda mi imamo danas neke urbanističke probleme, jer je on sve to sam radio i bez nekih dozvola. I on s hrvatskim i njemačkom mirovinom ima oko 700 eura primanja, hrvatska mirovina je 460 eura, a od rente apartmana zarađuje jedan jako čudni broj, a to je zapravo 300.000 kuna neoporezivo, to je 39.816. Eto, to je Stipe. Idemo sada na jednog drugog gospodina. Samo da vidim, hoće, neće, malo... Evo ga. Ivan, on je rođen 71. Već se tu malo mijenja struktura. On je počeo raditi sa 18 godina, vrlo rano. Međutim, ubrzo je izgubio posao zbog Domovinskog rata. On je teško ranjen na bojištu i odlazi u mirovinu i namjerno sam stavio kakvu on ima mirovinu, jer ljudi možda malo demoniziraju skupinu branitelja umirovljenika, međutim, unutar te populacije postoji recimo 2-3 tisuće ljudi koji primaju upravo ovakvu mirovinu. 477 eura. Obično branitelji koji jesu otišli u mirovinu imaju 18 godina staža. Međutim, njemu se poklopilo da nije baš mogao imati puno staža zbog ozljede koje je doživio zbog ranjavanja i jednostavno takva je situacija. Kao i 3000 drugih ljudi branitelja u ovoj našoj zemlji. Kasnije mu je omogućeno da radi i prima mirovinu u isto vrijeme, što i koristi, ali ima kolega iz rata koji nisu bili na fronti, kao on, nisu bili ranjeni, a dobivaju puno bolje uvjete od njega mirovinske. Znači, prosječna mirovina braniteljska, pa sad ću vas slagati, ili 900-950 eura, možemo o tome govoriti. To je Ivan. Sada dolazimo do neke moje generacije, ja sam inače 89. Ovo je Ana, sad pogledajte kako izgleda njezina struktura kad je ona rođena 91. Ona je završila fakultet 2014. Možemo reći da je u Splitu završila. I što se događa tada? Mi se borimo sa Španjolskom i Grčkom u tim trenucima ko će biti prvi po nezaposlenosti mladih u Europskoj uniji. Ne znam, jel se sjećate tih vremena. Nije to bilo toliko davno, moja generacija kreće raditi za SOR od 1600 kuna. I meni je to bilo jako zanimljivo pratiti kako je država odlučila da će javna tijela moći zapošljavati ljude na SOR. Umjesto da daju privatnicima da mogu zapošljavati ljude, pa da dobiju 3200 kuna i da malo suzbijemo taj SOR i da možda to budu održivi poslovi. Međutim,
neki političari su baš bjesomučno gledali kako da zaposle što više ljudi, pa tada jedan politički lav na sceni, tadašnji gradonačelnik Metkovića, je zapošljavao jako puno ljudi u knjižnicama grada Metkovića i meni je to bilo nevjerojatno kao jedno novo lice na tržišnoj nekoj političkoj sceni koji je koristio SOR za zapošljavanje mladih koji zapravo su fiktivno samo radili i nažalost radili za tih 1600 kuna. Ona je dobila međuvremeno posao s prosječnom hrvatskom plaćom i sluša zapravo ono što govore malo stariji od nje i ne vjeruje baš u institucije. Ja ću sad samo kratko sumirati što se njima dogodilo. Stipe se snašao jer je prepoznao da neće biti baš mirovine. Vidio je da generacije koje dolaze poslije njega nisu baby boom generacija. I da možda neće biti njemu, kao što je bilo njemu, jako malo umirovljenika, s obzirom na okolnosti prvog i drugog svjetskog rata gdje smo izgubili jako puno stanovništva. On je vidio, ja bi mogao ići u Njemačku, ja bi mogao sagraditi kuću da moja djeca imaju gdje živjeti, pa kat više, i tako dalje. Ivan se našao u jako teškoj situaciji. Ranjen je na bojištu, izgubio posao, nije bilo ekonomije krajem 90-ih i što se dogodilo, država mu ne može pomoći više nego što mu pomaže sa svojih ispod 500 eura, jer ima u toj skupini ljudi koji možda ne zaslužuju tu mirovinu. Ana je cijelo vrijeme jako pozorno slušala što govore Stipe i Ivan, te izgubila povjerenje u institucije i danas najčešće kad pričate s mladim ljudima, što oni kažu, neću ja živjeti od mirovine, ne vjerujem u to, itd. To meni izaziva ospice s obzirom da sam ja sad 27 godina pokrenuo portal Mirovina HR koji čita 600.000 ljudi mjesečno, onda mi je jako teško čuti mlade kad to govore, jer mirovine će biti u nekom obliku. I konkretno, sad ćemo vidjeti jel mogu promijeniti slajd. Ponekad radi, ponekad ne radi. Koje opasne, taman kad se digneš, koje opasne ideje mogu pomoći? Ako sad neće, onda ću ja zapravo, a to da ne moraš ti. Pa evo Stipe, država zapravo, ja sam to rekao u uvodu, možda malo nespretno kad su bili novinari, pa evo ne znam je li to znate, ali sad sljedeći tjedan će država umirovljenicima uplatiti energetski dodatak. I baš sam bio sa ljudima koji rade u fondovima, u drugom stupu. I oni su rekli da su se šokirali kad je država izbacila ove obveznice za koje ste vjerojatno čuli da možete uložiti, prinos će biti 3% itd. I da su se šokirali kad su vidjeli da dolaze umirovljenici koji ulažu po 20, 30, 40 tisuća eura, a u istom trenutku vide u uplatama da imaju 100 eura za energetski dodatak. I to je meni bilo nevjerojatno da čak su ti ljudi shvatili koju grešku je napravila naša vlada, gdje vlada je rekla svi umirovljenici će dobiti barem neki iznos. Neovisno da li je Stipe koji ima 39.000 eura recimo od paušala, što je super za njega, snaši se, ali država ne treba njemu više pomagati sa tih dodatnih nekih 100 eura. Samo da ga njega skinula sa popisa kao i još neku skupinu umirovljenika koji su se dobro snašli, koji su na vrijeme prepoznali probleme, mogli smo više dati onima potrebitima, kojima uistinu treba taj novac. Ja ne mislim tu da treba kažnjavati ljude koji imaju apartmane, ne želim uopće ući u tu diskusiju da li je to previše, koliko možeš ulaziti. Tema mi je danas jedna drugačija, zapravo da on nije trebao pomoć države, ali država odlučila pomoć njemu, premda nije on to ni trebao, niti tražio. To je generacija inače koja je siromašna sa mirovinama, kada se gleda prosjek 430 eura, ali oni sa nekretninama su uistinu bogati i zapravo moja generacija nije takva, smo vlasnici nekretnina, ta Ana, ali Stipe je. Za Ivana je jednostavno rješenje, treba ga zaštititi branitelje od lažnih branitelja. Ja mislim da to je jedna tema koja je bila u javnosti već provlači se 10 godina, jako poziva na teror, ali mislim da je poziva na negativne osjećaje, međutim, stvar je u tome da je Ivan u jako velikim problemima kao još 3000 ljudi, jer oni ne mogu dobiti nešto više, jer unutar te skupine ima puno ljudi koji možda ne zaslužuju taj novac. Ja uopće ni ne znam koliko je to ljudi. Možda ih je 5, možda ih je 10, ali govorimo zbog toga da zbog tih neke manjine se demonizira cijela skupina ljudi koji primaju braniteljsku mirovinu. Ana, ona je počela pojačati izdvajanje u drugi stup u odnosu na prvi stup, meni vrijeme lagano ističe. Vjerojatno ste svjesni da u prvi stup izdvajamo 15% naše plaće, u drugi stup 5% plaće. Plan zapravo kada je uveden taj sustav 2002. je bio da se to izjednači na 10-10. Međutim, mi imamo takav pritisak na prvi stup, na stup međugeneracijske solidarnosti, da iz proračuna ide dodatnih 6 milijardi eura da se pokriju sve mirovine. A naša štednja, Anina štednja u drugom stupu je dosta mala i zbog toga ne vjeruje u svoju mirovinu jer misli da će biti još manje ljudi koji će za nju moći štediti.
ima sad tu još nekih stvari za Anu, ali malo mi vrijeme ističe. Samo želim dati jedan primjer jedne nove osobe i ovo je njezin graf koji možete vidjeti. Nika je prompt inženjerka. Što znači prompt inženjerka? Sve ove slike koje ste do sad vidjeli su bile prompt slike, nisu bile stvarne slike, nego sam opisao samo old people, 70 years old, i izbacile su mi se te slike. Ovo je stvarna slika Nike, ona nije prompt slika, ali Nika izgledno će biti prompt inženjerka koja će imati 3. stup, koja će imati paneuropski mirovinski stup koji se prvi put predstavio prije nekoliko tjedana u Hrvatskoj i unutar Europske unije, i mi za nju moramo izdvajati malo više, doći će do trenutka da moramo izdvajati više za 2. stup u odnosu na 1. stup, ne preko noći, ali kroz postepeno vrijeme. Zašto? Zato što nećemo za 30 godina imati mirovinu ni za nju, ako sada ne djelujemo i ne riješimo to pitanje. A kako ćemo to napraviti? Kako ćemo im to omogućiti? Glavna politička debata će se voditi sa zadnjim slajdom. Ovo je izračun plaće osobe koja ima 1106 eura neto, samac je u Zagrebu, to je prosječna plaća u Hrvatskoj, plaća taj porez i prirez, i on ukupno zapravo uprivređuje 1869 eura. Međutim, u 1. stup ide 240 eura samo. A kažem vam, znači rekao sam, prosječna mirovina u Hrvatskoj je oko 450 eura. Znači jedva pola uspijemo pokriti sa tom jednom prosječnom plaću za pola jednog umirovljenika. A samo 80 eura ide u njezinu osobnu štednju. Koliko ide u porez? 150 eura. A to je taj porez u kojem će dobiti energetski dodatak iz Stipe, koji ni ne treba naš taj energetski dodatak jer je dobro osiguran. Uglavnom, glavna politička debata u sljedećih 30 godina bi trebala biti ovo tu. Kako ćemo ravnomjernije raspodijeliti ono što uplaćujemo kroz bruto 1, kroz bruto 2, i kako ćemo biti na kraju dana učinkoviti sa tim trošenjem novaca. Da li ćemo bacati novce na nepotrebne stvari, honorirati ljude kojima ne treba naša pomoć, ili ćemo reći ok, mi nismo toliko bogati, ali idemo taj novac koji imamo usmjeriti na prave ljude i adresirati prave probleme. Tako da za 2051. kad imamo neki graf stanovništva kakav očekujemo, da Ana može reći ono što mi je bilo obećano prije 30 godina, napokon se i održalo, imam povjerenje u institucije, i da njezina neko dijete koje će doći 2051. ima povjerenje u institucije koje će doći i poslije nje. Eto, hvala puno.